društvena riktam. Dobar dan svima, gdje god da se nalazite u ovom trenutku u vremenu. Evo, danas ću vjerovat sebi i svojim vodičima, jer od kad se vozim tu na selo, jutros nekako mi stalno dolazi snimi danas video, snimi danas video, snimi danas video. I onda onako krenem, ali o čemu da snimam, što da govorim. I zapravo evo, ne znam o čemu ću pričati. Ali vjerovat ću sebi, životu i vodičima da će doći kroz mene upravo ono što treba doći i za mene i za još neke lijepe, srodne dušice. Pa evo, možda je ta baš prva tema da vjerujem tom svom unutarnjem glasu kada mi nešto kaže. Jer često ga čujem, ali ga onda moj stavi po strani. A kada ga poslušam, onda nema boljeg osjećaja od toga, jer znam da je zapravo to glas moje mudrosti koji zna sve što je za mene najbolje i kojem uistinu trebam vjerovati. A ono što sam prepoznala je da bi mu vjerovala, da trebam zapravo naučiti prepoznati taj svoj monkey mind, koji je još uvijek jako snažan i moćan softver i koji je često toliko glasan da me odvuče od tog onog pravog mog unutarnjeg glasa, mudrog, intuitivnog. I rekla sam vam da mi je ova godina jako intenzivna i puna aktivnosti, puna nekih novih projekata u kojima sam izlazila iz zone komfora i kako je sve tako bilo jako zaposleno. Jednostavno nisam stigla meditirati toliko koliko ja inače meditiram. Meditacija je uistinu duhovna praksa koju sam već zadnjih 10 godina posvećena. Ali u zadnje vrijeme, sve nemam vremena i to se svelo na 15 minuta dnevno. I ono što sam definitivno prepoznala zadnjih 2 tjedna je i što mi se ponovo rodilo iznutra je da trebam krenuti meditirati 2 puta dnevno po minimalno pola sata. Jer je to zapravo za mene jedini način da donosim kvalitetnije izbore za sebe. To je za mene jedini način da je moja svijest jača od bla moga uma. I to je za mene jedini način da se ne identificiram sa svojim mislima i sa svojim emocijama, već da ih mogu promotriti, ne loviti se za njih, nego ih propustiti kroz svoje tijelo. Tako da evo, jedan od razloga da snimam video je to da podijelim s vama da sam ponovno duboko motivirana, a ne meditirana, provoditi u meditacijskoj praksi i ujutro i navečer minimalno 30 minuta. I godinama sam radila vođene meditacije, jer mi je to jako pasalo, no sada sam u nekoj fazi kada mi zapravo jako odgovara da se fokusiram na svoj dah i da baš provodim to vrijeme u tišini i da stalno vraćam kad god on otplovi, da ga treniram i da vraćam fokus na svoj dah. I mogu vam reći ovih zadnjih tjedan dana, od kada na taj način zapravo započinjem dan, da sam nekako mirnija u danu, svjesnija,
da i kada mi se možda podigne neka nelagoda, da odmah lijepo stavljam fokus na svoj dah i da se sa svojim dahom mogu nevjerovatno povezati, umiriti i dovesti ovdje i sada, te propustiti sve što ulazi u moje polje. A druga stvar koja je isto možda i vezana sa tim meditacijskim praksama, da bi se osnažila, je ta da isto tako primjećujem da još uvijek dosta brinem. Da ne znam, jedno vrijeme sam brinula za sebe, za svoje zdravlje, pa brinem za svoju djecu, pa brinem hoću sve stići, pa brinem za sve projekte. I nekako razumijem, jako dobro razumijem da ta briga ne osnažuje nikoga, najmanje mene, da mi samo oduzima energiju, da me nigdje ne vodi. I upravo je meditacijska praksa isto alat kojim si mogu pomoći da više vjerujem sebi, da vjerujem životu, da vjerujem svom duhovnom vodstvu i da prihvaćam da je sve u životu upravo tako kako treba biti i da se stalno trebam podsjećati na to i da će sve biti kako treba biti. A da je moje da prihvaćam ovaj trenutak ovdje i sada i da budem potpuno sabrana u njemu i što prisutnija u njemu. I kad god moj krene u taj neki naučeni mod ponašanja, brige, da to ulovim na vrijeme i da samo propustim. Da se ne lovim za te misli, brige. Pa evo, sa tih nekoliko riječi vas sve pozdravljam za danas. Trebala sam ih valjda i sebi javno izgovoriti da se još više motiviram na meditaciju i da podijelim s vama gdje sam i kako se osjećam u ovom trenutku u životu. Ljubim vas, grlim vas i volim vas gdje god da jest.